Ovo je jedna za nas vrlo značajna poseta. To je jedan od značajnih projekata Kancelarije za održivi razvoj. Radi se o pokušaju da našoj domaćoj i svetskoj javnosti pokažemo kako se živi u našim nerazvijenim područjima, šta ljudi tradicionalno rade i proizvode i na kraju naš je, kao što vidite i sami, jedan od razgovora kako da omogućimo da naši proizvodi dođu na sajmove, u privredne komore i izložbene prostore u svih ovih 13 država koje su prisutne danas ovde.